koliko ste nam lijepih cvjetova u našoj zemlji raste. Znači, svugdje, vidiš, znači, raznih boja, raznih mirisa. To sam sve, možeš reći, znači, po izobali ovdje. Možeš zamisliti, kad bi malo dalje ošao po planinama, vidiš kako sve raste. Što smo pekmezi, ovo ti je kulturizma brašna na kojem smo mi narasli. Ovo su hurme, a za hurme znamo šta je to. Ono ima sve što treba jednom čovjeku, svi vitamini, proteini, minerali, znači hurme se nalazi. Prijatelji, putujem prema Zenici i ugledao sam svog, hajmo, mogu reći starog prijatelja kojeg sam upoznao prošle godine u Lukavcu, tačnije u Puračiću kada je bio vašer. I obećao sam, evo, kada me put nanese na ovaj dio da ću svratiti, ugledao sam, evo, Božja sudbina da sam ga uspio vidjeti i evo da malo porazgovaram u nastavku. Između Topčić polja i Nemile, dakle, magistralni put prema Zenici, možete da vidite ovog moga baba koji prodaje voće, ima tu svega, ali evo prepustit ću njemu. Eselamu alejkum i hvala što si pristao da malo razgovaramo. Alejkum selam, u svaka doba za naš narod. Da. Jesam ja ovo lijepo najavio gdje se nalazimo trenutno? Yes, što se tiče najmere bolji. Da. Evo, kao što rekao, ovdje sad vidimo štand pored magistralnog puta koji vodi prema Zenici, pa evo da pozovemo naše, da kažemo, sugrađane da svrati i da vide šta sve ima ovaj vrijedni domaćin. Pa ovo, pošto je bio mjesec Ramazan, ja sam malo sebi uzeo godišnji odmor. Jednostavno onaj da osjetim Ramazan, jer prija mi je znao proletim, ne znam kad je došao ni prošao. Ove godine sam odlučio, pored svih poteškoća koje insan ima, odlučio sam da kažem, ovaj Ramazan neću da budem tu, hoću da, ako ću raditi 2 sata, 5, nije bitno, ali neću ovdje da budem. Dao si sebi oduška malo. Tako, baš sam dao i fino sam se odmorio, ja vjerujem da su me neki možda i poželili, a neki možda i nisu, sve zavisi. Ne mene se svakom udovoljiti, znači nije se rodio ko je svakom udovoljio. Ovako, ti si rođeni Zeničanin, je li tako? Jeste, ja sam. Ovdje je kuća blizu, tako? Pa neki 10 kilometara, ja sam iz Orahovice i gore živim, gore sam nastanjen, a školu sam pohađao u Zenici, srednju. Jednostavno osjećam da je svoj grad kao svoj kuć, znači. A što mi i drugi gradovi u Bosni isto vjeruju da ju osjećam kao svoju kuću. Da, vidio sam onda kada si bio na vašeru u Puračiću, nekako se dosta ljudi okupilo oko tebe. Evo, reci nam koji je to recept, šta je u pitanju? Pa slušaj, ljudi su ko magnet. Znači, ja tako doživljavam ljude. Znači, moraš biti ili privlačan ili odbojan, pošto i magnet ima svoju stranu privlačnosti i odbojnosti, tako i čovjek. Moraš uvijek prema ljudima okrenuti onu privlačnu stranu, da bi te ljudi, kako bi rekao, doživljavali na svoj način. E sad ovako, da se sad vratimo ovom tvom, da kažemo, zanimanju, možemo tako reći, domaći su proizvodi u pitanju. Šta sad ovdje kupci mogu da pronađu na tvom štandu? Ovdje mogu da pronađu sve što ono, što valja, što treba jednom insanu, jednoj porodici. Znači, od pekmeza, medova, voća, povrća, pa čak i savjet lijep. Pazi, ja
ja sam tu da uvijek raspoložen da malo i porazgovaram na neki način. Jer nije samo bit uzeti čovjeku pare, bit je čovjeka razumiti. A u ovom vaktu sad trenutno je najbitnije da ljude razumimo, da ga saslušamo, da mu ako ništa i pomognemo, ako ništa besedom. Jer mislim da toga fali u ovom trenutku. Ja sam njihovom šefu rekao da malo popršite ovdje i evo vidiš, hvala Allah. To ti je taj odnos bratski i prema našim, kako bi rekao, radnicima koji dolazi iz druge zemlje, da znaju gdje su došli, da jednostavno vide da nema boljeg naroda na Dunjaluku od Bosanaca i Hercegovaca. Naše gledaoce, dakle, ovo su ljudi iz Turske koji su na privremenom radu kod nas u Bosni i Hercegovini, dakle, radovi su na autoputu, je li tako, ako sam dobro zapamtio? Mene neki 50 km gor ako Bog da treba ta cesta da prođe, doći im oni, evo, izvoze, dovoze materijal. Pa dakle, da se nadovežem tome da su, evo, nekako isprijateljili se s tobom, pa evo da upoznamo. Jer ja sam čovjek od akcije. Jednostavno, kad stane ovdje, ako ništa, danem mu jednu jabuku, nije to da se hvalim, već sam to naučio svoji amiđa, oca. Ako te neko posjeti, pa bar mu dadne ono što imaš tu, pa nemoj se skirat. Ne, ko je dijelio, nikad nije osiromašio. Naravno. A reci mi samo da pitam, je ovo primarna djelatnost tvoja? Pa vidi jednu stvar. Ovo mene opušta, jednostavno. Ja hoću da kažem da u ovom vaktu u kojem se nalazimo trenutno, da fali nam vezivnog tkiva, a to je da se jednostavno puno razmjenjujemo ono što imamo. I mislim da ćemo biti sami sebi dovoljni, neće nam treba niko na Dunjaluku. Svaka čast i s druge strane, pomoć i suradnja dobro će doći, ali mislim da bi malo trebali poraditi svi kao Bosanci, Hercegovci, da što imamo da mijenjamo, da razmjenjujemo, pa od beside pa do proizvoda koji sami proizvodimo i tako to. Da, malo prije si nam i pomenuo, kupci kada dođu ovdje, ajde kada ugledaju neki, ne znam, evo, jabuku ili ne znam, brašno kod kukuruza, usput i pitaju za nekakav savjet, ili tako, kako šta? Pa slušaj, što se tiče svega će treba savjeta, će najviše treba, pazi, ja pokušavam da to dijelim najprije u svojoj kući, jer i sam sam, ako te uputi na pravi put, vjeruj da ne mereš nikako zglajzat, kako bi naš narod rekao. Uvijek ljudi više znaju. Znači, što više komuniciraš na temu hajra, više ćeš uspjeti u životu. Jer ljudi su jednostavno braća i sestre. Znači, manje ogovarat, više se pomagat. Kako bi rekao, i pa, ako ništa besigo. I to je jedna vrsta pomoći, bar možda najvažnije u... Što se tiče brašna od kukuruza, odnosno žita, po bosanski, jel? Yes. Ima li tu, tu je ljeveno na struju ili je na on, kako se to zove, vodenica? Pa da ti kažem, ovo trenutno je na struju. Jer kad bi ti rekao da ovo kukuruzno brašno dolazi iz jajca, možda ćeš reći da ne govorim istinu, ali zaista govorim jer... Znam da govoriš. Jer sam bio nedavno u jajcu gdje žena ima puno kukuružnog brašna i razmijenili smo neku robu koja je njoj pasala kod mene. Ja sam uzeo kukuružnog brašna, ne mislim, jer vidim da je fin insan, da imaju svoje njive, svoje plantaže. Doći im, nema mlina onoga na vodenici, na struje sam ljeveno. Znači, to ne smijem lagati, znaš, jer sam čovjek od iskrenosti, znaš. Što se i vidi. Jes. Uglavnom, htio sam da pitam, je li vrijeme da se vratimo domaćoj hrani?
Pa to je davno bio vrijeme, davno, nije samo sad. Valjda sad već znamo da je domaći uvijek par koraka iznad svega. Jer naš čovjek kad bi htio da nešto napravi loše, on to ne zna. Jer to ti je isto kad neki materijal praviš od dobrog materijala. On će uvijek služiti kao svrsishodna vrijednost, kao dobar materijal. Tako i mi. Mi smo ovdje otkovani na jednom finom, poštenom načinu života, gdje ne ubacivamo hemikalije. I ako ubacim, to je sasvim nešto neprimjetno. Znači, jednostavno ovaj narod pošteno živi. I treba da jednostavno naš narod podržavamo i tako možemo opstati na ovim prostorima. Jer mislim da trenutno protiv Bosne se vodi jedan ekonomski rat gdje smo već spoznali to već davno, pametni ljudi su davno spoznali, a to je da ćemo se uvezati, bit ćemo jedna cjelina, isto tako koji u ratnom stanju, da jednostavno se i ekonomski održimo i oduprijemo, da ne zavisimo ni od koga osim Allaha, dragu svevišnjeg. Malo prije nego što smo evo počeli snimati ovu priču, rekao si mi tvoj sin, dakle ostao je u Bosni, nije vani. Pa jest, ja sam mu to dao tu smjernicu, bio još u Ameriku, tamo na specijalizaciju, radio u nekoj firmi mjesec i pol dana, dva, gdje sam mu ja oma ukazao, dolazi vam u svoju Bosnu, Allah ti je dao mozak i to znanje koje ti je Bog dao, širi ga ovdje na našu djecu. Jer nije te džabe Allah ovdje stvorio, jednostavno da ovom narodu pomogneš svom. Isto što sam ja svoju zemlju čuvao prsima, ti je čuvaj mozgom. I taki trenutno nama treba ljudi. Taki ljudi ne trebaju ići iz Bosne, jednostavno koji će napraviti od Marke 10 i koji će stvoriti od naše djece da budu to prepoznata djeca u svijetu, u samoj državi i tako. Dakle, svi ovi koji su otišli iz naše države, da kažemo, pretežno su to ljudi koji su nezadovoljni politikom koja se vodi u ovoj našoj, da kažemo, zemlji. A evo, uporedo tu su i nekakve plate koje su, evo, možemo reći, u zadnje vrijeme malo su počeli da se mijenjaju, dakle, da se povećavaju. Evo, tvoj komentar. Slušaj, što se tiče ti ljudi koji ili momci ili djevojke koji su ošli iz naše zemlje, vjerovatno možda i znatiželja povukla. Nije svako otišao što je morao otići. Jednostavno, hoće da vidi šta je to gore. Ono uvijek se kaže gore. Pa da vidi šta je to gore, ali u stvari to gore je stvarno gori. Na našu pravom smislu. Jer išao sam i ja na par mjeseci, znao sam otići u Austriju, Rumuniju, ono kad me potreba natjera, ali bio sam brži od tuda nego tamo što bi otići, jer nema niđe Bosni, jer Bosna je naša majka. Mi smo jednostavno tu posijani i mi trebamo da svi danemo doprinos na neki način da ova zemlja bude cvijeće u cijeloj Europi, znači koja će sijat i koji gdje će se svi drugi ljudi ogledat o nju. Jer ovdje je ljudi sa odgojem, sa kulturom, sa nadarenošću i to nije mala stvar. Što da te mi bisere rastiremo po cijeloj Europi ili cijeloj svijetu, nek ti biseri sijaju u našoj zemlji, razumiješ? Nek zarade oni koji uparu i nek odmah gledaju da što prije donesu je ovdje i da ulože i da jednostavno budemo jaki, pametni, razumni. Osobe koje mi trebamo pomagati. Evo, vidio si sad ovo u Turskoj. Bosansko srce je odmah priletilo. I ne samo Turska, bilo gdje. Mi smo takvi narod gdje dajemo pola odmah od svog što imamo. Eto.
Iz razgovora, evo slušajući te, nije ti nikad palo ni na um da ideš nigdje vani? Pa slušaj, otišao bi na par mjeseci, isto što sam svoju djecu školovao. A pa ono bile... za posve? Ne, ni pošto. Znači, kad bi bio prisiljen da odavde idem, ja bi volio da mrtav padnem negdje da idem iz ove zemlje, jer moje babo ovdje je bio dido, a ja čak voda, a i preporučujem svom naraštaju, svojoj djeci, da jednostavno budu to što jesu, da se ne stide, da jednostavno pomažu kome je god pomoć potrebna, pa da li vaka ili onaka. Jer sam sam za pomoći, ali kad vidim da je neko u težoj situaciji nego što sam ja, ja svoje srce otvorim i nije mi žao. Pa ako imam dvije večere, jednu ću da drugima. Skroman smo mi i merhametli narod, mogu da kažem. Pa jesmo, hvala drago. Malo je ružno da mi pričamo o sebi, ali evo, tako su barem rekli za nas. Tako je. Mi smo jedan narod gdje jednostavno sijamo u cijeloj galaksiji. Jer znaš, kad te odhrani sa halalom i ti nastaviš i dalje da živiš na taj način. Jer u našem narodu kaže se da je večeri s halalom stečeni. I mi jednostavno nekad ne zaradimo, Allah pošalje večeru, kako bi rekao, slatke strane. Zato što iznenada, jednostavno, to smo se možda x puta uvjerili da nekad nećeš taj dan da radiš, ali Allah se smiluje i dođe sam, sama dnevnica taj dan odnekle dođe. Nisam ja ni sumnjao da ćemo mi ovako lijepo razgovarati, ali evo, ne smijemo zaboraviti da zanemarimo, dakle, ove proizvode koji kupci mogu da pronađu. Evo, samo bih te zamolio, pošto smo, obzirom da smo pri kraju, da nam kažeš kako se cijene kreću, šta kupci danas mogu da pronađu na tvom štandu. Pa slušaj, trenutno, evo mjesec dana, premda da nisam radio, malo sam dao odiška sebi. Bacio sam tek tako voća i nekog kuruznog brašna, pekmeza, medova. Doćimo onaj, cijene kod cijene, dobra stvar ne mere biti skupa. Narišto ako ona ima svoj efekat. A ovi proizvodi ovdje što se nalaze, svaki je za nešto. Jer voće, kad kažem, ono je iznešeno iz dženneta. I jednostavno ovdje se nalazi na mom stolu. Znači, ako nije, dođe trenutak da nemam voća, onda imam proizvod od voća, a to je pekmez ili džem. Znači, to su jednostavno prerađevine gdje smo mi narasli na tome i živjeli cijeli svoj život od tih proizvoda. Ako ne meremo jabuku sačuvat ili krušku tokom cijele godine, mi je pretvorimo u pekmez ili džem i onda je jedemo kad je snije, kad jednostavno nije održivo, da, jer nismo imali svoje frižidere pa da moraš držati na temperaturu voćku. Znači, naši pametni djedovi i nane su to pretvarali u pekmeze da bi imao vitamin cijele godine. Uglavnom ovdje se svaki dan? Pa da ti kažem, ne mogu ti reći da sam svaki dan, jer kad te vide. Jednostavno, ja imam običaj reći, malo da se i našalim, ja sam, a Bosna velika. Hoćeš svuđe da stigneš, a ovdje sam se definitivno ono, dok baš ono ne morate otići odavde, jednostavno tu jednostavno i nađem kutak za obavim namaz, jednostavno ovo mi je druga kuća, sam na otvorenom. Vjerujem da si razni profila ljudi ovdje upoznao za ovo godina, koliko si već ovdje prisutan. Pa da ti kažem, sigurno da jesam. Uvijek su tu ljudi dolazili fini. Ja imam običaj reći, kad mi dođe mušterija, tu kaže, pa mu ja nešto, izađem u susret, da li to bilo kroz ovo, kroz ono, neću sada objašnjavati.
Kaže, pa kako ti znaš da pa mi vjeruješ? Pa rekao, tebe je Bog poslao meni ovdje. A slabi ljudi, kod dobri ljudi neće doći. Jer on jednostavno te ignoriše na nekih 500 metara i zaobilazi te, a dobar čovjek će uvijek dobrom čovjeku prići, a loš, on će lošem prići. Jako lijepe rečenice za sam kraj. Hvala puno za ovaj razgovor. Hvala dragom Allahu i hvala vama i vašoj televiziji. Želim vam da puno lijepih stvari prekažete našem narodu i cijelom svijetu, da jednostavno uspijete svaki dan da budete bolji i bolji, jači i jači. Amin, hvala ti puno. Aj, hvala Bogu. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.